Dobar dan, dobro nam došli na naš Ošljak i na ovu degustaciju što ćemo imati od bakalara danas. Ja vam želim sve najbolje, tu imamo žiri koji će ocijeniti i želim da se lijepo provedete. Živjeli! Sretan vam Božić i Nova godina! A kako ćemo? Sonja, pogledaj Začinjenije ukusno. Neka sad će komisija reći... Evo, ocjensko povjerenstvo je jednoglasno, znači, kad smo kušali, najbolji nam je brudet in bianco, broj 2, koji je bio, onda nakon toga ide ovaj na brudet i treće mjesto je osvojio ispod peke. Evo, to je naše... Jednoglasna ocjena cijelog povjerenstva. Vi ćete što ko voli. Hvala.
Da kažemo nagrade. Prvu nagradu. Je.